kad imate svoj tim, svoju grupu ljudi, ne morate se odnositi prema svakome drugačije. Mislim da oni moraju biti svi svjesni vaše empatije, da ste vi prema svima isti, pogotovo u nekom javnom prostoru. Ja kad sam postao izbornik, imao sam na popisu 25-26 igrača i ja sam sve te igrače nazvao, porazgovarao, obišao, odšao kod njih u klub, predstavio svoju viziju, svoju ideju, rekao da mi je svaki od njih važan, bitan. I onda je krenuta komunikacija među njima, joj, zvao me izbornik, posjetio me izbornik, bio izbornik kod mene, bio je kod mene i oni su shvatili sad svi isti. Dakle, morate biti prema svojim ljudima, prema svima isti. Empatija, da li vas, da ste njih prihvatili i nije problem pitati kako si, kako ti obitelj, kako ti ovo, kako ti ono i da pažite tom čovjeku. Jer svaki čovjek, ja osobno i svi želite neku pažnju. Želite jedan lijepu riječ, lijepi osmijeh, pozdrav i na taj način treba ljubav prići. Dati puni respekt, puno poštovanje i dobiti ga natrag. I na taj način treba vladiti, treba razgovarati i ne treba biti onaj klasičan šef, glavit, vikat. Treba biti čovjek prema svima i tako se odnosi. Moto kojim se ja nosim i koji je meni nekako, ono se nikad ne u pobjedu izvisim, da se u porazu ne ponizim, to je nešto što me drži, to je ono što mene vodi, to je ono što ja živim i ono što ja želim. Živim vrijednosti na kojima je Hrvatska nastala, to živi radi Hrvatska reprezentacija. Dakle, domoljublje, zajedništvo, ljubav, vjera i to ono što nas drži. To je ono što mi propagiramo, nekima smetamo, ali na svu sreću to je jako malo. Živimo na takav način i sve ono što je napravio u svom životu, ja sam zahvalan dragom Bogu i mojoj obitelji i mislim da mi svi koji moramo samo zahvaljivati za ono što imamo, za onaj blagoslov koji smo dobili, živjeti po nekim našim principima, našim načelima, uživati u životu, pomagati, davati se i sve ima svoju neku žrtvu. Sad ova moja pozicija, moja perspektiva jako lijepa. Izbornik Hrvatske reprezentacije, medalje, ali moj put prije svega toga bio je sve samo ne lagan put. Težak put, teška žrtva. Otišao od kuće s 15 godina, bez ikakve podrške, bez bilo kak čega, bez menadžera, bez agencija, bez ljudi oko mene, sve sam. I zato sam sretan i ponosan jer sam to napravio u životu, jer imam zaista ono što sam ja sanjao i neki primjer da san se može ostvariti, da morate vjerovati, morate tim ići. Jednostavno, to ono što ja živim, kako živim, griješim, imam svoje mane, imam svoje problema, imam svoje koji svi drugi, ali pokušavam to nekako provaditi, pokušavam biti uvijek otvoren, davat se, biti sretan ako mogu pomoći i to je ono najvažnije. Dogod ja mogu nekome pomoći, dogod mogu dati sebe, sam sretan i bolje nego da drugi pomoću nekako.